da prosvjeduju protiv koridora 5C, da prosvjeduju protiv drugog cijevi tunela Učka, protiv dovršetka istarskog Ipsilona, da prosvjeduju protiv, evo recimo u Rijeci, ceste D403, da prosvjeduju protiv toga da nam recimo 3. maj nije bankretirao, nego u subotu, baš kad je prosvjed, imaju porinuće novoga broda za kanadskog naručitelja koji se dogodio sam od sebe. Nije im niko pomogao nego vlada. Možda protiv Turčića. Da prosvjeduju, ne, neka prosvjeduju protiv najvećeg broja zaposlenih u povijesti, neka prosvjeduju protiv najmanjeg broja nezaposlenih u povijesti, neka prosvjeduju protiv najvećih plaća u povijesti, prosječnih, najvećih medijalnih plaća, najvećih minimalnih plaća, najvećih mirovina, neka prosvjeduju protiv inkluzivnog dodatka, neka prosvjeduju protiv dječjeg doplatka, neka prosvjeduju protiv povijesne obnove grada Zagreba i Banovine, neka prosvjeduju protiv 25 milijardi eura koje je osigurala vlada, a ne oni, za razvoj ovoga cijeloga desetljeća, neka prosvjeduju protiv naših politika digitalizacije, dekarbonizacije, protiv ovih 2,5 milijarde ulaganja u obrazovanje, protiv ovih 700 milijuna ulaganja u zdravstvo u gradu Zagrebu. Ja mislim da su to sve razlozi za prosvjed. Jer u biti ovako fabricirana, izmišljena kriza, ako imate opoziciju koja cijelo vrijeme nema ideja, imate ovu lijevu opoziciju koja se vrti stalno na ideji da je HDZ, vlada, svi mi, da smo mi korumpirani lopovi. To je 8 godina narativa kojih čvrsto drži daleko od nas politika. Imate ovu krajnju desnu varijantu koja ne može smisliti HDZ-ovu vladu jer, gle čuda, ima u koaliciji manjine, pa i srpsku manjinu. Mi smo valjda veleizdajnici, jugokomunisti, srbofili. To je to. Dakle, imamo oporbu sa dvije linije i varijacije na dvije teme. To je sve. I sad, za razliku od njih, mi 8 godina predano radimo za hrvatskog čovjeka, za hrvatsku obitelj, za hrvatsko gospodarstvo, za socijalnu koheziju, za međunarodno pozicioniranje. Ja bih volio znati u nečem konkretno što je to alternativni put Hrvatske. Ova sva ekipa koju sam pobrojio, dakle sad je desno biračko tijelo je shvatilo ko su ovi koji su desni od HDZ-a. To su ljudi shvatili, čitajte njihove komentatore, to su ljudi koji mene pljuju već godinama, ali ovdje su i oni uvidjeli o čemu se radi. O prevari, dakle prevari. A ovi lijevi nema ništa. Oni nemaju niti jednu ideju. I glavna moja poruka je sljedeća. Oporba u svemu vidi problem. A mi smo dokazali, za svaki problem smo do sada našli rješenje. I to je ključna politička razlika između nas i njih. Ovih grintavaca, koji će sada iz ničega što nije opće tema, pokušavati izmišljati temu. Ne u smislu tema, ne tema, ali zakonita procedura, transparentna, mogli su reagirati kad jesu. Dakle, biti toliko nizak, opuštaš privatnu korespondenciju van i misliš sad će se vlada i premijer prestraviti i pobjeći će odmah. Inače smo poznati da na ucjene reagiramo odmah tako da pobjegnemo kući plakati. Ne znamo šta ćemo drugo. Dakle, zašto ovo govorim? Govorim zato što velika većina ljudi, a ja putujem po Hrvatskoj više nego iz opozicije, to ne u kampanji. 8 godina, svaki tjedan, brinem u svakom kraju, svakom kamenu, svakoj županiji, svakom gradu, svakoj općini. Ovo je vlada koja je najviše porezno rasteretila naše gospodarstvo. Ovo je vlada koja je donijela odluku o nizu ukidanja parafiskalnih nameta. Ovo je vlada koja je povećala investicijsku klimu u Hrvatskoj. Pogledajte Osijek, na primjer, 5G grad. Američka kompanija Jebel došla tamo. Otvorio se veliki gospodarski centar, otvorio se prvi centar za distribuciju voća i povrća. Privatne investicije koje su tamo, vidjeli smo jednu novu kliniku, jedan novi hotel koji se izgradio tamo. Osijek transformira. Ko se nama buni? Ovi koji su ovdje dobili izbore na čemu? Da će riječit smeće. Zabili su tamo kao da su na Ivo Džimi zastavu, a di smo sad? Su riješili problem smeća, oni su naravno bili eksperti za smeće, toga nema. Ovo, obnovljena gradska vlast. Škola ovdje gdje idu moja djeca. Ovo je fond solidarnosti, je ovo nešto. Da, ali, a oni su se vezivali tada pred sabor da šta mi to radimo, da organiziramo donatorsku konferenciju. A mi smo napravili zahtjev i dobili taj novac. Nije ga dobio niko drugi. Dobio je onaj koji je znao kako da zahtjev postoji. Posebno zahvaljujem ministrici kulture Nini Obuljen Koržine na radu, bez čijeg angažmana ovako velike obnove grada Zagreba ne bi bilo.